Republika Srpska planira pokretanje prve banke humanog mlijeka s namjerom da se prijevremeno rođenoj i teško bolesnoj djeci, kojima nije dostupno majčino mlijeko, osigura donirano humano, odnosno majčino mlijeko. Prva banka humanog mlijeka u Srpskoj biće osnovana u okviru klinike za dječje bolesti UKC Republike Srpske. Budući da se na ovom mjestu vrši medicinsko zbrinjavanje najvećeg broja prijevremeno rođene djece svih dijelova Srpske. To je prvo divna vijest, znači da smo mi kao jedna mala država napravili zaista ne iskorak, nego veliki korak kad je u pitanju podrška dojenju. Postoje bebe koje su rođene prije vremena sa malom tjelesnom masom, poteškoćama u razvoju kojima nije omogućen sam ovaj proces dojenja, to jeste majčino mlijeko. Banka humanog mlijeka naime obezbeđuje količinu mlijeka koja je potrebna za razvoj tih beba i drugih beba koje u bilo koje mogućnosti koje nisu mogućnosti da budu sa svojim mamama i da jedu majčino mlijeko. Iako je dojenje jako važno, postoje majke koje to ne mogu da čine zbog različitih faktora. Također, majke su često zbog svakodnevnih obaveza primorane da vrše takozvano izdajanje. Veći dio mama koje je doje posežu za izdajalicom, što žele postići proizvodnju mlijeka ili da preventivno spriječe upalu dojki zbog viška mlijeka. Izdojeno majčino mlijeko se može kasnije iskoristiti.